Što se tiče same Ukrajine i općenito oko sukoba u svijetu što sada pratimo, dakle MOST je za deeskalaciju. Dakle, to je osnovni stav od kojeg krećemo. Evo, bio sam na međunarodnim putovanjima po međunarodnim forumima i ono što je, što se vidi i osjeća iz Hrvatske je da smo na pragu globalnih sukoba koje se u potpunosti žele spriječiti. Nisam vidio da se dalje produbilo i mislim da bi to bilo dobro za bilo kakve zaključke da i novinari uđu u samo dublji meritum priče, a to je da je prije nekoliko dana da su Stier i Picula u Europskom parlamentu iskomunicirali da bi trebalo Rusiju gađati sa zapadnim raketama. To jesu neki portali prenijeli, međutim, s druge strane, nije se ušlo u dubinu u smislu šta to znači u prijevodu. A u prijevodu to znači da bi se dakle, gađalo sa raketama duljeg dosega od 560 km, kao što su francuski Scalp i britanski Shadow Storm, a to znači da sa određenih teritorija, zapravo Ukrajine, koji su još uvijek slobodni, vi možete pogoditi komotnu Moskvu. I onda iz percepcije, dakle, nekog analitičara sa strane, dakle, oni perceptivno predstavljaju 83% naših zastupnika u Europarlamentu, jer HDZ ima 10 zastupnika, Picula i SDP imaju 4, dakle, to je 10 od 12, to je 83%. Može se dobiti dojam, dakle, da je preko 2/3 hrvatskog naroda, kojeg se predstavlja u Briselu, za tako direktno gađanje Moskve sa zapadnim raketama. E sad, ono što bi trebalo napraviti, je li to službena obrambena politika pod broj 1? 2, kada netko tako nešto izjavi, da li mi imamo obrambeni sustav koji može izdržati, dakle, da takav ovaj odgovor koji smo razgovarali sada na verbalnoj razini političara i novinara, ako uzmemo obzir da je prije godinu dana tri NATO zemlje nisu reagirale na dron koji je pao pored studentskog doma na Jarunu gdje smo mogli imati 5000 mrtvih. Prema tome, dakle, to je prošlo ispod radara i mislim da to je nešto što treba spuštati na nacionalni parlament, da se mi kao narod, odnosno mi koji smo predstavnici, dakle, odabrani i imamo legitimitet u Hrvatskom saboru, da sa službenom debatom pred vama koji predstavljate, dakle, medije, dakle, da se debatira o tome je li to službeni obrambeni stav Republike Hrvatske. Dakle, to je sve u kontekstu onoga što razmatramo. Mislim da su to opasne poruke i ne vidimo razloga zbog čega bi jedna Hrvatska koja je toliko mala, koja je tek u razvoju, plasirala tako opasne poruke, a obrambeni sustav kao takav nemamo, odnosno tek je u izgradnji. Prema tome, mislim da je to važna stvar i da to ne smije proći ispod radara i da se to mora raspravljati u nacionalnom parlamentu, a u kontekstu je svega ovoga što se događa ovih dana.